dopustiti. Jer ne može biti nikakvog integriranja ovog prostora ukoliko svaka od tih bivših dijelova Jugoslavije nije svoj subjekt i ne može sama za sebe govoriti, sama sebe zastupati u jednom regionalnom i u međunarodnom planu. To podrazumijeva i neovisnost Vojvodine? Ukoliko to Vojvođani traže, ja bih to podržao. U ovom trenutku ne vidim da je to nešto što je traženo u Vojvodini. Vratimo se u cijelom tom konceptu priče na... Možete samo isključiti, možete skroz, ja vas molim. U cijelom tom konceptu priče možemo li se vratiti dakle na ovu rusku ekspanziju, kako je vi nazivate? Vi mislite da Rusija predstavlja realnu opasnost Hrvatskoj u ovom trenutku? Da bi zbog toga Hrvatska morala brže htjeti ući u NATO savez? Da, ja mislim da je to jedna vrlo važna nova činjenica, ali i da nema nekakve velike opasnosti. Jednostavno, ulazak u ovakav jedan savez omogućava onu vrstu autonomije što inače ne biste imali. Mislite li, na primjer, da bi Estonija uklonila one sovjetske spomenike ovog ljeta da nije bila članica NATO saveza? Mislim da to ne bi radila. Postoji li u cijeloj toj situaciji, ako uvažimo trenutno neraspoloženje prema NATO savezu, ikakav treći put što se tiče Hrvatske? Dakle, članstvo u Europskoj uniji da, u NATO savezu ne. Jel postoji takva mogućnost? Takva mogućnost postoji, ona je dapače čak i artikulirana u našoj politici, ali ja mislim da je to krivi put, jer zapravo ne vodi nikud. To zapravo vodi u jednu vrstu situacije koja je nerealna. Prije svega, ne vjerujem da se može ući u Europsku uniju za tranzicijske zemlje bez i ovog vojnog saveza. Ali čak kad bi tako nešto bilo moguće, kakve bi koristi bilo od izbjegavanja nečega što po mnogo čemu snaži našu nezavisnost i našu sigurnost. Vi ste, osim što imate hrvatsko državljanstvo, i američki državljanin? Imam i američko državljanstvo, da. Vaš predsjednik je i Bush i Mesić? Za gospodina Busha nisam glasovao. Dobro, ali legalist se. On je i vaš predsjednik ako ste državljanin američki. Želim vas pitati sljedeće. U ovoj emisiji prošli tjedan sam premijerskom kandidatu Jurčiću postavio isto pitanje, pa nije dao baš određen odgovor. Što vi mislite o Georgeu Bushu? Niste glasovali za njega, ali eto. Ko je vaš? Ja mislim da Bush vodi jednu vrlo lošu politiku koja je izolirala Ameriku. Ja mislim da su višestruki učinci njegove politike vrlo loši i za Ameriku, i za Europu, i za svijet općenito. Međutim, u ozbiljnim i velikim demokracijama poput Amerike takva politika može biti popravljena. Ja mislim da će se to dogoditi na idućim predsjedničkim izborima u Americi, bez obzira pobjede li demokrati ili republikanci. Jer čak i republikanski pobjednik neće sigurno voditi onakvu politiku kakvu je vodio George Bush. Mislite li da je njegova najveća greška Irak? Pa to je dio problema. U svakom slučaju ja nisam protivan takozvanom humanitarnoj intervenciji. Ja mislim da je režim Saddam Huseina bio tako užasan da ga je trebalo svrgnuti. Uostalom, da nije bilo koncepta humanitarne intervencije, NATO intervencija 1999. godine ne bi bila moguća. Ali greška je u tome što... Mislite na Kosovo? Mislim na Kosovo i na Srbiju općenito. Međutim, ono što se dogodilo nakon intervencije u Iraku je da teren nije bio pripremljen, da nisu uzete u obzir okolnosti oko same situacije u Iraku, da nisu nađene najbolji načini da se uspostavi jedan ozbiljan sustav koji bi malo pomalo išao prema parlamentarnoj demokraciji. To je sve učinjeno na prečac, sa velikim greškama i mislim da su posljedice vrlo velike ne samo za Irak koji je u očajnoj situaciji, nego za cijeli Bliski istok i za mnoge druge dijelove svijeta.
Koliko u kontekstu ovoga, kako ste karakterizirali vodećeg čovjeka Sjedinjenih Država, a rekli ste o njemu da nije baš najsretnije rješenje ili tako nešto, i ove akcije NATO saveza koju je provela u Iraku, koju također niste pozdravili a priori, Hrvatska, vraćam se opet na ovu temu koju vrtimo već 10 minuta, Hrvatska treba poželjeti ući u jednu takvu asocijaciju gdje vodeću ulogu imaju Sjedinjene Američke Države sa čelnikom kojeg ocjenjujete kakvim ocjenjujete, koje provode akcije kakve provode. Koliko je uopće to Hrvatskoj treba danas biti izazovno? Ali, dragi gospodine Stankoviću, mi ne živimo u idealnom svijetu, mi živimo u realnom svijetu. I sudjelovanje u NATO savezu, u Europskoj uniji znači da će biti i negativnih strana. Mi nećemo uvijek uživati u najboljim mogućim posljedicama takvih asocijacija. Koje su negativne strane? Pa, na primjer, što se tiče obrane, tu će sigurno biti novih troškova koji će trebati pokriti. Ali ja mislim da je to valjan ulog kad se uzme u obzir kakve će druge posljedice također. I osim toga, NATO nije samo vojni savez. NATO je također nešto što na neki način potvrđuje razinu naše demokracije. Povjesničar ste. Koliko je vama cijela ova priča koja se vrti konstantno u Hrvatskoj oko Drugog svjetskog rata intrigantna? Koliko u njoj nalazite nekakav izazov za polemike? Ajde, mogu biti sasvim konkretan. Ima li tu ikakve konačne istine i kada će ona biti na ovim područjima spoznatljiva? Dakle, aludiram na ovu klasičnu podjelu koja se najčešće manifestira kroz činjenicu ko je kome bio u Drugom svjetskom ratu na kojoj strani. Konačne istine u jednom najkonkretnijem smislu naravno nikad nema, ali mi već znamo savršeno dovoljno da bismo mogli procijeniti kako je to išlo, pod kojim okolnostima, sa kojim činiteljima i ko je napravio kakve poteze i koji od tih poteza su bili loši, a koji dobri. Opet sasvim konkretno, što kažete na nekakav resentiman koji s vremena na vrijeme, teško je, tu nisu baš neka dubiozna sociološka istraživanja rađena, međutim, koji s vremena na vrijeme izađe van, pa ću evo navesti jednu anketu koju sam imao tu u emisiji prije 4 ili 5 mjeseci, gdje je pitanje bilo koji će pokret u Hrvatskoj ostati upamćen po zlu ili negativno, pa je od 20.000 ljudi koji su se javili, 67% takvim okarakteriziralo partizanski pokret, dok je 33% od tih 20.000 poziva bilo za ustaški pokret. Što to govori o hrvatskom društvu danas? Pa ja mislim da govori da mnoge stvari još nismo stavili na svoje mjesto, ali ja ne bih zamjerio dijelu vašeg auditorija to što su prepoznali mnogo negativnoga u partizanskom pokretu, jer toga je doista bilo. Toga je bilo. Mogu li se uopće tu raditi kakvi omjeri? Ne mogu se raditi takvi omjeri i način na koji mi često raspravljamo o tim prevažnim stvarima nikako ne može biti adekvatan. Međutim, mora se govoriti na razinama potrebe, recimo za potrebe škole, za potrebe demokratizacije društva, za potrebe procjene stanovitih tendencija u javnom životu. Sve to ulazi u taj veliki koktel vrednovanja i tog razdoblja i svakog drugog. Kako je vaša obitelj prošla u Drugom svjetskom ratu? Pa nije baš naročito prošla. Moj djed na majčinoj strani bio je uhapšen od ustaša i jedva je izvukao golu glavu, a tog istog čovjeka su kasnije osudili 1948. godine nove vlasti i on je umro u Lepoglavi. Tako da naša dva povijesna totalitarizma, barem ovog čovjeka koji je za mene vrlo važan i za moju obitelj bio prevažan, nije ga baš milovala. Koliko vi pamtite tu, ne znam, je li možemo nazivati starom, ne, stara je ona Jugoslavija prije nje, ali dobro, koliko vi pamtite tu Jugoslaviju od 40? Prastara i stara. Prastara i stara, da. Koliko je vi pamtite i kako je pamtite? To je, vaše djetinjstvo. Ja je pamtim vrlo dobro. Ja sam 59. godine otišao u SAD, prema tome ja savršeno dobro pamtim 50. godine u Dubrovniku i to nisu bile pretjerano ugodne godine, barem za moju obitelj. Ja sam uvijek osjećao izopćenost koja je naravno bila izopćenost cijele obitelji u tom sustavu, jer nama oko vrata je bio taj moj djed. I što su njemu konkretno komunisti stavili na krimen? Zbog čega je on suđen? Osudili su ga kao britanskog špijuna.
A dokazi su bili za njihove pojmove uvjerljivi. On je doista bio kritičar tog režima i doista je, barem u 3 navrata, dao izvještaje o situaciji u Dubrovniku, britanskom konzulatu u Splitu. Međutim, čovjek od 70 godina, osuđen na 12 godina teške robije,